Kenyar mı? Kuća od Sabuhudina, Budje, Kenjara. Izgorila. Evo, gore je krov, već vidi se. Dosta dobro izgorio. Dosta puno. Ovo je sad u prvom trenutku. Poslije ćemo vidjeti šta je više bila. Vatrogasci su još unutra. Gase. Ova donja strana, baš ono skroz. Krova, sad unutra ne vidim kakva situacija. Vatrogasci su došli. Kako mi rekao vi, jako brzo. Sad pokušavaju da spasi, šta spasno može. Poslije ćemo imati malo više informacija kada ovo sve završi. Ovaj put su vatrogasci s Kozarca. Prvi stigli na lice mjesta. Četvrtak. Koji je 26. juli 2018. Opet sam datum zabrljio. 9 sati i 15 minuta. Malo sam zakasnio. Bio sam dole na licu mjesta u Kenjarima gdje ova kuća izgorla. Kako uvijek vas dvojica morate mi pred kameru. Evo ga danas, Masanca. Masanca, samo ti vi koliko Masanca. Uzmi komadaj. Tako. Sati. Sad je malo manje naroda. U centru Kozarca sam. Kod Ismeta, Sivca. Kod Ismeta, Sivca je ovo, udajem svoju čerku Leru u ođak, kako voda išala, za Hamida Isuća. Ako voda, sretan sam da ima insana sa sobom u životu. Ako voda, sa srećom da im je hajru. Svaka čast. Idemo sad, ovo sad svatovi ovdje, čekaju mlado. Ovo, idemo da vidimo sad malo koga ima, koga nema ovdje. I ovdje je veselo, tjesto vidje. Da, prijatelj, jesme Sivac i njegov sad prijatelj, budući svekar njegove kćerke. Kako zove reće svekar? Samir. Hađi je Samir. Ovo mi je sad, kaži mi koja ovaj. Da me slika. Salih Efendija, znači Rahića. Iz Rahića. Glavni imamo. Zirho nećemo predstaviti. Zirho moj Aniđa. Gdje ga znamo? Švabo, Deutschland.
On je poznat već u Rotaciji. Brat Ermin, ali okreni malo desno ovako, predstavljam svog zeta. Znači, ovo je ovo sad cvijeće da popriva. Hamid Isić. Hamid Isić. A ovo je sad Hamidov? To je kum. Kum? Kum. Svjedok. Svjedok. To je sa moje strane, možete reći ovo. A ovo je ovdje sada? Mi smo svi mu sada gosti. Prijatelj. Ovaj financira sve. Unica. Ona je niti se predstavi. Kako punci ime? Punica, tvoja žena? Punica Šemsa Sivac. Neće ona, ona se nekako ustručava se predstaviti. Sad ona progovorila. Ona bi sad da progovori, ali ne smije jer zna da ja snimam. Ne može, ja. Sad će ona zapleka u dek čir. Gotovo je. Evo vi što se čekaju. Idemo sad da vidimo, mlada, ona si vjerojatno. Jesi mlada tu? Da vidimo gdje je mlada, gdje se može. Opa! Može ovako malo za pozorac EU, naš strancu, omiljenu. To je moja čest. Koliko tu sad cura sprima, mladu, 2, 4, 5 cura, mašallah. Ja sad mlada je spremna. Za izlazak, ha? To, sretan ti put. Želim u Odžak, imam i ja tamo prijatelja. A ima ovdje što iz Odžaka koji su došli u naš Kozarac da žive. Sve najbolje, sretno. Još mu uvijek u iščekivanju da mlada izađe. Vlada i Vlada kreće. Allah.